Hrvatske poduzetnike spašavaju umirovljenici koji tako krpaju rupe s nedostatkom radne snage. Tako je, čak 30.000 njih je trenutačno zaposleno, a traži ih se i još. Marko Šiklić. Zajedno na leđima imaju više od 120 godina radnog staža. Iako su u zasluženoj mirovini, mirovanje za njih nije opcija. Idem u akciju. Gospođa Snježana svoju mirovinu od mizernih 450 eura zaradila u bolnici. Sada radi kao trgovkinja na pola radnog vremena. Ovakvu starost, priznaje, nije očekivala. Ipak sretna je što uopće može raditi. Misliš, otiđeš u mirovinu, moći ćeš si možda priuštiti putovanje, koje i tako dalje. Ne bi mogla ni do Plitvica sa svojim mirovinom. Na dan u trgovini zna napraviti i do 10.000 koraka, ali tvrdi, nije joj teško. Od kad sam počela raditi to, znači mogla sam si novi šparet kupiti, novu ješ mašinu, mislim, novu mikrovalku, sve kao otišlo, ali robi, ove tenise sam kupila konačno nakon 5-6 godina dok se stane nisu raspale. Nije da nije bilo ono, ali uvijek špukaš sa nečim da sebi, da na hranu se najviše troši. Ne. Na tržište se posljednjih godina vratilo gotovo 30.000 umirovljenika. Među njima već 2 godine i gospodin Branko. Nekad stručnjak za marketing, danas zaštitar. Mogu zaraditi još jednom svoju mirovinu. I onda vam to bude čak nadprosječna hrvatska plaća. Izgurati mjesec sada je, kaže nam, nemjerljivo lakše. Ali nije mi se baš lako dizati svako jutro u 6, nekad u 5, zavisi od smjena. Jer u zaštitarskom poslu imate svakakve smjene. U svakakva čudna vremena kad ljudi spavaju, pa onda nedjelje nekada, pa vikende. Dodatni izvor prihoda ima i gospodin Ivo. On je u invalidskoj mirovini. Njegova je preporuka svima koji još imaju snage, ali i zdravlja, da se zaposle. Glupo mi je bilo od prvog do prvog čekat mirovinu i da budem na korist i sebi i drugima, svoj obitelj prvenstveno, a onda i društvo. Popuni se lijepo budžet, kad idem u dućan ne moram gledat koliko što košta, nego kupujem što mi treba. Nedostatak radne snage sve se više krpa umirovljenicima. Trenutačno je aktivno više od 700 takvih oglasa. Najviše se traže trgovci, čististači i čuvari. Većina ih radi jer mora, govore u sindikatu. Pa trenutno imamo da je stopa rizika od siromaštva za osobe starije od 65 godina 34,8%, a prošla godina je iznosila 32,4%. Još je gore osobama koje žive u samačkim domaćinstvima, imaju iznad 65 godina, s obzirom da čak 60% njih je u riziku od siromaštva. Stoga, kako bi im izgledao život bez dodatnog prihoda, mnogi od njih ne žele ni pomisliti.